nadam da drugi neće podniti. Najveći teret krize, ono što nam je važno, naglasak na pomoći narodu. Prvi predlagatelj ne prihvaća, to je za. Tko je suzdržan? Tko je protiv? Prvi predlagatelj ne prihvaća, to je za. Kluba zastupnika zeleno-lijevog bloka u izmijenjenom obliku, tako da sada vas i Hrvatski sabor izražava punu solidarnost s Ukrajinom i ukrajinskim narodom, te poziva Vladu Republike Hrvatske da pruži humanitarnu i tehničku pomoć, te prihvati ukrajinske izbjeglice u ovom za Ukrajinu i za sami ljudi svijet teškom trenutku. Kolegice Benčić, izvolite očitovanje. Prihvaćamo naravno izmijenjenom. Deklaracije o Ukrajini, kako je to dobio odbor za vanjsku politiku.